Samo do trena, dok mu ne takneš dom. Poslije vidjeli ste. Iza zapadne Hercegovine i Neumskog zaleđa još je jedan ratni tjedan. Stanovnici ovih krajeva svako jutro imaju obavezno buđenje sirenom za zračnu opasnost, a noći i dane uglavnom provode u skloništima. U Neumskom zaleđu vode se bez prekida teške borbe. Četnici iz Trebinja, Ljubinja, ali i oni uvozni svaki dan tuku sjeveroistočni dio općine. Prošle nedelje zrakoplovi su izbacili 4 bombe na sam Neum. U hotelu Salinas i odmaralištu CK nitko više neće ljetovati. No srećom samo su 3 osobe lakše ozlijeđene. 2 dana kasnije zrakoplovi ponovo napadaju, ovaj put Hutovo i Topolovo. U srijedu isto mjesto, isti zločin. A neprijateljski topnici u ovim brdima nikada ne miruju. U subotu su se okomili i na Neum, posljedice samo materijalne. Ipak na svojem terenu pripadnici Hrvatskog vijeća obrane što brane Neum bolje su borci. Gotovo svakoga dana na kartama se ucrtava pomak linije fronte prema naprijed, a povremeni četnički pokušaj proboja završavaju ovako. Zarobljavanjem po desetak jurišnika. U zapadnom dijelu Hercegovine zrakoplovstvo također hara i razara. Prošle nedelje 4 bombe na Doljane u Čapljinskoj općini, raketiran Široki Brijeg. Ponedeljak, ponovo pod udarom iz zraka Čapljina. No i zrakoplovi su tog dana bili nad dobrim udarom sa kopnom. Protuavionci Hrvatskog vijeća obrane oborili su 2 zrakoplova. Tek nakon 2 dana jugopiloti osmijelili su se spustiti niže i raketirali Višiće i Dračevo u blizini Čapljine. U ovim napadima nekoliko je ljudi lakše ozlijeđeno. No Čapljinci stradaju uglavnom od granata. Srušivši u prošlu nedjelju sve mostove na Neretvi, četnici s lijeve obale, sa sigurnog, bar nekoliko puta dnevno ispaljuju plotun granata na grad. Stradavaju uglavnom civili, a branitelji na takav kukavičluk bjesne. Da bi da ušli u grad, pa da se ovdje abijem. To bi htjeli. To bi htjeli, nek slobodno pređu, pustit ćemo i nek pređu vodu. Samo na Jesenici ne znaju plivati, glave su im velike, pa ako i to održi, odlično. Oni neće ni smjeti prsati prse. A volio bi da hoće. Nek zakažu i mjesto i vrijeme i teren. Ali evo vidite kako je to sve zasad. Ipak vjeruju.